Dobro jutro, evo nas u nešto toplijoj atmosferi i radit ćemo home workout. Idemo se razgibati. Idemo razgibati glavu. Druga strana. Ramena. Koliko nam to mališani dozvoljavaju. Idemo raširiti ruke. Hopa, bravo. Ajde. Juj. Možemo drugu malo. Idemo malo kukove. Hopa, bravo. Druga strana. Idemo zajedno. Idemo koljena. I stopala za kraj. Jedno stopalo. Idemo drugo. Prva vježba neka bude rotacija kralježnice, zapravo istezanje, tako da bebu stavimo dolje, neka sudjeluje s vama u vježbanju. Vi ste u četveronožnom položaju. Gaja, ljubice. I idemo raširiti ruku prema gore. Udah. I spustiti lagano u izdah. Hej. Idemo još jednom ponoviti. Idemo na drugu stranu. Udah na nos. I izdah dolje. Ko će sa mnom raditi? Idemo. I dolje. Udah. Gore. I spustimo se dolje. Hej. I spustimo dolje. Druga vježba neka bude isto u četveronožnom položaju. Bebica je opet ispod vas. I radit ćemo suprotna ruka, suprotna noga. Hop, idemo. Hop. I vratiti se. Dva. Idemo druga strana. Tri. Gaja, vidi. Vidi Gaja. Ove vježbe je dobro često ponavljati. Jer kako raste vaša beba, tako je i opterećenje na kralježnicu veće. I zadnja vježba neka bude vježba za opuštanje, tako da ćemo loptu staviti ispod naših lopatica. Znači ova vježba nam služi za otvaranje prsa i kukova. I idemo se protegnuti. Znači stavit ćemo je ovdje. Spojimo stopala, raširimo noge i idemo se istegnuti. Ujedno nas ova lopta i masira. Može?